Sinoći portal sandžakdanas.rs objavio vijest o tužnom oproštaju od Semira Crnovršanina Čeksa, jednog od omiljenih sugrađana Novog Pazara. Otišao je prijatelj cijeli čaršije, pišu prijatelji i poznanici, osvrćući se na gubitak ovog mladog insana koji je živio za svoj grad i ljude u njemu. Na Ahiret je preselio naš brat, prijatelj, komšija, legenda Šehera, Semir Crnovršanin, poznat po nadimku Čeks. Njegov odlazak ostavio je duboku prazninu u srcima svih koji su ga poznavali. Čeks je bio prepoznatljiv po toplini, humoru i iskrenom srcu. Njegova prisutnost unosila je radost i osmijehe među ljude, a vedri duh ostavio je neizbrisiv trag u zajednici. Porodica Crnovršanin suočena je s dvostrukom tugom jer su već ranije izgubili Semirovog starijeg brata, osobu koja je također imala poseban značaj među starijom generacijom Novog Pazara. Jedan od prijatelja i glavni urednik portala Sandžak danas prisjetio se posebnog trenutka koji najbolje oslikava ko je bio Čeks. Jedno hladno nedjeljno jutro u kafiću Art tišina je vladala, a svi smo mirno ispijali kahvu. U tom trenutku ulazi Čeks i atmosfera se momentalno mijenja. Nastaje galama i smijeh. Njegov dolazak promijenio je energiju cijelog prostora. Prijatelji se emotivno opraštaju putem društvenih mreža, dijeleći njegove fotografije i prisjećajući se zajedničkih trenutaka. Neka ti je vječni rahmet i dženet, prijatelju cijeli čaršije od Allaha Dželešanhu, napisao je Suad Zoranić, jedan od mnogih koji se dirljivo oprostio od voljenog prijatelja. Novi Pazar tuguje za Semirom Čeksom, čije će ime ostati vječno upamćeno u srcima svih sugrađana.